Ja sam akademski obrazovani glazbenik. Stvaram glazbu na tekstove. Pisao sam mnogim popularnim pjevačima i pjevačicama. Moje pjesme, moja glazba, to su hitovi. A gospođa koja eto želi, ona ima oglas gdje traži da ja uglazbim njezine stihove. Za mene izazov, za nju zadovoljstvo. Molim. Dobar dan. Dobar dan. Gospođo, poštovanje, pri telefonu je Milutin Tokić, glazbenik, akademski obrazovan. Vidim da imate jedan upit da bi na vašem oglasu, da bi voljeli da vam neko na vaše tekstove napravi glazbu. Pa da, upravo tako. A recite mi... Barem dio njih. Da. E sad, gospođo, to ste vi pisali. Ja sama, da, da. Da, ja vas nekako osjetim kao jednu, evo da prvo ovako vidim, kao jednu osobu koja je vrlo emotivna. Jesam pogodio? Pa jeste ovoga, da, da. Vaši tekstovi ja nekako osjetim, eto, jer ipak bavim se time, imam neki dar. Vaši tekstovi su vezani sigurno uz emociju. Jesu, oni koji su čitali, to su ovak bili baš ovoga kolege s posla i tako, koji su ovoga, da. Nisu žene samo, vidite, recimo, da, one možda imaju druge emocije. Da, recimo vama... Pa su rekli rekli su mi da su tople i da imaju, stvaraju dobar doživljaj. Da, vidite kako sam ja to recimo ovako na daljinu osjetio po vašem glasu i načinu na koji ste se javili. Da li, evo pazite, ja ću sad probat pogoditi još par stvari, da li u vašim pjesmama ima ljubavi? Puno. Evo, vidite, pazite, znači 3 od 3, evo pazite 4. Vaše pjesme ste pisali vi pod dojmom, emocionalnim dojmom. Pa jesam. Evo, da, vidite. To je mislim, općenito ono muško, žensko, pa čak i recimo prema prijateljima, prema roditeljima, recimo emocije, mm-hmm. I tako, ima što, jedan dio za tamburicu sam pisala, da. Jedan dio ovako zabavne sad. Super, ja sam vam recimo... Znači, uglavnom je to izašlo iz duše, ja nisam to, kad je čitate, ona je, kažem, tople sada. Da, evo sad, recimo, ja ću vam pročitati, ja neću znam napisati pjesmu. Recimo, evo ovo sam napisao danas, mogu vam pročitat? Može. Pjesma se zove Kiša. Kiša pada, kiša pada, kiša pada, gdje si sada, moja mlada? Gdje si sada, kiša pada, gdje si sada, moja mlada? Da. Znači, ona je vrlo jednostavna. A zapravo ona govori o kiši, o tome da je u njegovom životu kiša i da je ona mlada za vrijeme kiše otišla od njega u Njemačku. Da, razumijem. Recite mi, dajte mi vi pročitajte jednu svoju kratko da ja vidim. Ja sam vam radio tekstove jako puno za Šerifa Konjevića, glazbu, pardon, Šerif Konjević, ne znam da ste čuli, zatim jesam. Jelena Karleuša. To su znači sve stvarno... Poznam ovoga, to mi je sve poznato. Ja sam jako za njih radio ovaj glazbu i tako da evo možda da mi vi pročitate kratko vaše dvije kitice pa da ja vidim kako bi ja, da osjetim ja to. Pa evo na primjer jednu, tu sam zadnju napisala, nazvala sam je Ako voliš me. Uh-huh. Vlak će krenuti, a ti ćeš ostati. Magla s jeseni suze će sakriti. Vlak će krenuti. Vlak će krenuti, a ti ćeš ostati. Ja već to ovako vidim. Čujte, recimo jedan malo onako ritam. Vlak će krenuti, a ti ćeš ostati. Da čujem dalje. Magla s jeseni
suze će sakriti. Magla s jeseni suze će sakriti. Da čujem dalje. Riječi zastale suviše bolno je. A riječi zastale suviše su bolne. Da čujem dalje. Utjehu tražimo, prošlo vratimo. A utjehu tražimo. Ja imam, onda je refren recimo. Da čujemo refren. Ako voliš me, ti čekaj me. Do proljeća, do mog povratka. Ako voliš me, do proljeća, čekaj me. Voljet ću te više, ako je to moguće. Zajedno do kraja uz mene anđela čuvara. Kako vam se sviđala ova glazba? Ja imam bolji predložak. Ja za svaku svoju pjesmu imam odmah i glazbu kad ju pišem. Dajte mi malo jednu drugu pjesmu, neko da čujem, da vas malo sjetim. Drugu pjesmu nekako. Da. Čekajte, sad sam baš ovoga na odlasku. Nemojte, gospođo, niste još vi na odlasku, ima pred vama još puno godina života. Nije odlasku u grad. Ja sam mislio da stojite na balkonu. U tom smislu. Mislio sam da ste se odlučili skočiti s balkona. Niti slučajno, nikada. Dajte mi još jednu. Ne, ja previše volim život. Da, dajte mi još jednu pjesmu. Čujte, ima razno, ima neki preljepi. Dajte tu preljepu. Čekajte, ne mogu je to tak. Recimo samo imam jednu, evo recimo, djevojka sa Cvjetnog. A, da čujem. Cvjetni trg. Tamo sam radila ovoga i tamo sam baš tu atmosferu uvijek Cvjetni upijala. Trg, tamo sam radila ne i tamo to, sam što, osjetila ovoj... atmosferu pravu. Tamo sam radila, tamo sam osjetila atmosferu pravu. A dobro, vi se sad šalite s tim ovoga. A ali, to nije evo. Pjesma. Ne, to je, mislim, nazvala sam djevojka sa Cvjetnog, ali to nije to pjesma. Pardon, vidite sam ja... Pa nije to pjesma. Ajde da čujemo. Pa ne, a što ću vam sad ovoga, vi to pjevate na svoj način, ja imam drugu nježniju. Dajte samo da čujem, ajde napravit ću ja nježnije, ajde, dajte čitajte, ajde, nježnije ću napraviti. Atmosfera na trgu cvijeća. Dopire glazba iz lokala. Čekajte. Poznate note skladatelja. Atmosfera na trgu u cvijeća. Dopire atmosfera cijela. Da, znate što ja imam ovoga, drugčije to ovoga, kažemo, zvanja mi ovoga. Dajte drugu kiticu te pjesme, da vidimo malo drugu kiticu. Ma, znate što, sad se ovoga jako žuri, moram na vrijeme stići ovoga. Ma znaš kako se jako žurim, moram na vrijeme da stignem, ne poludim. Da, nije tako ovoga, da. Kako vam se sviđa, kako ti se sviđa. Ja imam čisto ovoga, drugčiju ovoga ideju, tu glazbenite predložak ovoga. Kako ti se sviđa, kako ti se sviđa. Puno nježni ovoga. Muga je nježni. Kako? Da, nešto što bi recimo, znate koji je cijel ovoga. Ti se sviđa.
kako ti se sviđa. Ha? Znate što, to je više stile ovoga, recimo, Rajko Dojmić, kad bi to uglazbio, on bi to jedno... Kako ti se... To bi bio njegov stil, moja pjesma, recimo, ove zabavne za njegov ovoga stila. Dajte mi pročitajte ovaj dio prvi, da vidim kako bi ja ko Rajko to napisao. Recite, kako ide onaj prvi dio? Nema, znate što sad, evo sad, jako se žurim jer imam ovoga dogovoreno, moram stići jako se žurim, idem da, brzo je. Da sti, to je dujmnem, i malo bijeloga. Da, evo, ja se ispričavam, ali moram se stvarno požuriti, evo sad. Javite mi se, ja sam vam džubok. Dobro, hvala lijepa, hvala. Javite mi se, pa ćemo napraviti hitove koje će pjevat sve ove. Dobro, hvala vam puno. Hvala vam. Doviđenja. Doviđenja.